Ševa, krenimo. Dobar večer, dragi gledaoci. Evo, opet je došla subota da gledamo Noćnu moru. Ko ne može gledati, ima danas repriza u 17 sati. Pa bi zamolio da sve pozdravljamo sve koji vole televiziju i koji gledaju. I nemojte, malo je danas bolje, nije toliko da što predbacivate, psujete to, a mi nismo takvi, nismo malo građani, ono kako se kaže. I to svaki puta kaže kako bi trebalo biti. Pa vas zamolim i slušam, opet neko počne ono što nije dostojno, da jedan građanin koji živi i smatra se građaninom, da ne bude pristojan, da ne ometa ljude koji rade. Ima i kamermana, ima svega. Evo, danas ću vas upoznati sa jednim vrlo stručnjakom i saborski zastupnik Pero Kovačević. Pa bi vas, dobro večer. Dobro večer. Dobro jutro, ajde. Pa bi vas zamolio, kako se vi osjećate, niste možda kod nas, niste bili u Saboru, ste bili, kako se osjećate sada u ovoj emisiji? Pa nisam prvi put i meni je uvijek drago doći i biti s vama. Kad nisam, onda vas redovito pratim, a više nisam saborski zastupnik, bio sam u bivšem sazivu, tako da sad više nisam zastupnik. Ja znam, bio sam sa vama i slučaj tvornice duhana. Da. Bili smo skupa. Ja ne mislim, jel će se riješiti to? A nažalost nije se još ništa riješilo po tom pitanju. Radnici su normalno podnijeli zahtjev i državno odvjetništvo i svim nadležnim tijelima, ali niko nikakve mjere nije poduzeo. Dapače, oni su istjerani s onoga prostora i taj prostor je nakon toga, koliko čujem, čak i prodan. Ja mislim da ima i na drugom mjestu ima isto i sada su ovi radnici da su normalno da su, koji su tamo radili u Lovran, gdje je ono? U Istri su negdje, u Kamfanar. Jedan dio su napravili kao nekakvu tvornicu, što je nešto u tome bilo. Mesić je baš bio na otvorenju te tvornice. Da će raditi i da ima puno ljudi koji ne žele raditi više. Ne, svi ti ljudi nisu imali mogućnosti jer prijeć dolje raditi, tako da se jedino u tome dijelu uspjelo da su dobili te otpremnine. To vam je danas, moje mišljenje je da ljudi pričaju da nije bilo rata, što bi imali pričati. Dobar i zašto? Da. Zašto je Sabor je. I to? Dobar večer. Ja molim vas, dobar večer, se čujemo. Čujemo se. Htio sam vas nešto postaviti pitanje gospodinu Peru Kovačeviću. Može. Molim vas, ako možete mi odgovoriti, gospodin Peru, spominjali ste kako treba napraviti sabor stranke. Da. Spominjali ste sa gospodinom Malnarom kako je, tu su dobri članovi bili, što i jesu, gospodin Vedran Rožić i gospođa Ruža Tomašić. Ali mislim da jedan takav kao što vodi stranku, što je stranka HSP, koji je raspuštala recimo konkretno Dubrovačko-neretvanski, županijski organ HSP-a koji je dobro radio i imao svoje vijećnike i u gradskom i u županijskom vijeću, gdje je čak i gospođa Ruža bila protiv toga da se smijeni i da se kandidira, odjedan put samo što nije sjedala gospodinu Đapiću u krilo,
krilo na televiziji gdje je rekla pa mi se nismo ni posadili pa se nemamo što ni miriti. Znači svak onaj drugi koji je zvučio misli nego gospodin Đapić tu ne može biti. Ne znam kako je dijametralno suprotno, gospođa Ruža promijenila mišljenje dokle vi nikad vaše mišljenje niste mijenjali u Saboru i vjerovatno ste jedini od članova HSP-a, iz vlasta HSP-a koji je rekao ono što misli, a svi se drugi povukli. Ja mislim da će svi ogranci biti raspušteni i da će gospod Đapić kao kameleon ponovo biti predsjednik stranke, a mi smo svi očekivali da će vjerovatno Hrvatska stranka prava osvojiti makar 12 saborskih mjesta i mjesta, a dogodilo se da je to krah stranke, bojim se da je to kraj stranke prava dok je gospodin Đapić na čelu. Pa gledajte, upravo zbog toga ja se i zalažem da se što prije održi sjednica kako je glavnog stana, kako bi se pripremio sabor stranke, jer svako otezanje sa, i dogovlačenje do održavanja sabora stranke nije dobro. I također sam i zatražio sjednicu predsjedništva, jer ja nisam bio ni na jednoj sjednici predsjedništva gdje je donošena odluka o raspuštanju ovih podružnica, a normalno da bi trebao biti informiran kao član predsjedništva, a ne to saznati iz medija. Mislim da ste krivo procijenili ponašanje Ruže Tomašić, ona je samo smatra, vjerojatno kao i ja, da treba što prije održati sjednicu i glavnog stana i održati sabor stranke i da ona nije u tima stvarima oko preustroja stranke, oko svega toga uopće promijenila mišljenja, mislim da se to krivo razumjeli. Halo? Da. Dobar večer. Ja bih samo jedno privatno pitanje ako može gospodine Kovačević. Da li ste vi uz pravni fakultet studirali i prometni? Nisam studirao. Ja sam pravni fakultet studirao u Zagrebu, bio sam 200. jubilarna generacija, baš recimo zajedno sam bio sa Ivom Josipovićem i mi smo među prvima i završili pravni fakultet u Zagrebu. Halo. Da. Dobar večer. Dobar večer. Gospodin Kovačević. Jel se čujemo? Čujemo se, dobro, da. Evo, ja vas zovem ovdje iz Bjelolasice i drago mi je da vas vidim. Hvala ponovo te. I htio bi vas pitati i zamoliti tako. Ja sam, ne znam, u drugoj stranci, ali vi ste mi bili kao osoba i vi, gospođa Tomšić i gospod Tonči Tadić, bili jedna elita, mogu reći, u Hrvatskoj stranci prava, koja je stvarno stvarala toj stranci vjerodostojnost, koja ju je očistila od svakakvih gluposti i tako dalje. Bio sam duboko uvjeren da će na novim izborima proći dobro. Međutim, žao mi je da je tako bilo, a smatram da je osnovnik gospodin Đapić. Po mome mišljenju i gledajući da je ipak u njemu prevladao onaj tipičan egoizam jednog jedinog čovjeka koji je jednostavno govorio nešto drugo, a radio nešto drugo i žao mi je što na ovakav način i vi i gospođa Tomšić i gospodin Tadić i tako dalje, ja mislim da bi vi trebali okupiti i napraviti jednu jezgru i trebate to otvoreno javnosti reći, mislim da će vas svi podržati. Trebate im otvoreno reći i sabrati te ljude poštene koji hoće raditi u interesu Hrvatske bez ovakvih pogađanja, nagađanja. Ovo je stvarno degutantno gledati u odnosu na što se sad događa u Osijeku, on sam i tako dalje. I nemojte pustiti tu stranku jer ste od nje napravili jednu pravu, prekrasnu hrvatsku građansku stranku. Evo, ja vas još jednom srdačno pozdravljam i eto, borite se. Hvala vam lijepo, pa to je, ja sam i rekao, radi velikog broja mladih i sposobnih članova Hrvatske stranke prava, radi svega toga i radi politike i nauka doktora Ante Starčevića i svega ostaloga, mislim da Hrvatskoj treba jaka Hrvatska stranka prava, ali koja će biti u svakom trenutku i principijelna i dosljedna, jer mi ipak, za razliku od svih drugih, možemo ići sa programom čiste ruke,
i možemo djelovati na mnoge situacije i pojave koje se događaju u državi, a za koje se niti se daju odgovarajuća rješenja, niti se o njima vodi računa, i mora se napraviti na onome dijelu da se vrati povjerenje biračima u Hrvatsku stranku prava. Evo, radi baš upravo ovoga fijaska koje smo doživjeli, mislim da prostora ima, mi smo najstarija politička stranka u Hrvatskoj i da ćemo uspjeti na saboru stranke izabrati najbolje vodstvo koje će kao takvo u kratkom vremenu vratiti HSP na ono mjesto koje pripada i koje je imalo. Halo? Čujemo se. Halo? Dobro večer. Dobar večer. Bio je sada gospodin Sever, ali evo ja uporno čekam, pa pitat ću i vas. Jer može. Ima nešto što me boli kao čovjeka koji je 37 godina radila. Vidi se da sam žensko, valjda po glasu. Da, osjeti se na glas, da. Da, vi ste se isto pošteno borili, zastupali neka principijelna stavove, pokazivali i pitanja otvarali, pa mislim da bi mi vaše mišljenje isto bilo interesantno. Kažete, što od idem od početka, a to je referendum za neovisnost. Na onom referendumu se još nešto postavilo se pitanje. Ja mislim da nije to pitanje bilo o promjeni sustava, a da taj sustav znači ovo što smo dobili. Ja mislim da su tu ljudi totalno prevareni, jer je i praksa to pokazala. I sad, da li se mogu stvari malo po malo ispravljati? Jedno od toga je da ljudi koji su radili punih 30 ili 35, 37, evo, 40 godina, da oni budu izjednačeni sa socijalnim nekakvim slučajevima i da to tako malo bude. Da se tu može nekakav red napraviti, pa neko ko ima 35 godina ili 40 da približno ima istu penziju, a onaj ko je dokupljivao staž, pa nije ni on kriv, ali ne može imati jednako tako nisku. Da li onda to znači da vaše privilegirane, vaše, kažem vaše, vi ste možda glasali da ih nemate, a da li te privilegirane penzije zastupničke, kolika je to pravda? A gledajte, puno toga, to je točno da mi smo u Hrvatskoj do sada imali samo jedan referendum, i to je taj bio referendum 91. godine, ali puno toga krenulo na krivo. Dobro, bilo je tu jedan od razloga je i taj domovinski rat, ali u pravu se danas kad kažete, recimo, kakav je opće položaj radnika, ali s jedne strane niti su oni postali bitan čimbenik ni putem sindikata, ne uvažava ih dovoljno niti vlada, niti ih uvažavaju poslodavci. A također, da ne govorimo kakva nam je situacija u području gospodarstva i drugima područjima, vidimo sad ovo povećanje cijena i svega ostaloga, svakako da se može, ali tu treba početi raditi mnoge stvari za koje može nakon, ako se vrijeme opet propusti i ako na ovaj način uđemo u Europsku uniju, situacija neće biti ništa bolja. Recimo, dan danas imate situaciju da vam je 17 milijardi kuna godišnje siva ekonomija u državi pojede. Da ne kažem koliki nam je uvoz hrane i svega toga, da ne govorimo o drugim stvarima. Znači, može se napraviti, ali treba biti odgovoran prema biračima, i ono što mi se kaže u kampanji, to treba poslije ispunjavati, a ne baviti se drugima stvarima. To je, nažalost, taj problem u Hrvatskoj, ali na koje birače to stalno nasjedaju i uvijek se događa jedno te isto. Svi vole čuti lijepe stvari u kampanji, nakon toga se radi ko što se radilo. To je veliki problem, slažem se s vama. Halo? Dobro večer. Dobar večer. Budite ljubazni, ja sam u stranci HSP-a, ali šta, gospodin Đapić, baš mi se ne sviđa više ovo šta se dešava, i dajte mi recite, molim, da ćete ga smijeniti ili ne? Gledajte, odluku o tome da li donose izaslanici na saboru stranke. Ja, znači, moje htjenje i dalje jasno, hoću da se što prije održi sabor stranke i da se preustroji, i nek sabor stranke omogući, odnosno do sabora, da se za predsjednika može kandidirati svatko ko smatra
smatra da može dati dobar program i koji kao takav smatra da može vratiti HSP na, ona, na ono mjesto koje objektivno HSP-u pripada, ili upravo zbog članova stranke kojih ima puno i koji čekaju da HSP konačno počne raditi za ono za što je, su ljudi ulazili u članstvo, i da skine sa sebe sve te razno razne negativne priče ili negativne konotacije koje se pokušavaju stalno nametnuti o tome koji je HSP, koji je program i sve druge stvari. Halo? Da, tu sam. Dobar večer. Dobar večer. Gospodine Kovačević, jel vidite vi ispred sebe blog? Molim? Blog. Blog telefona, koliko da košta noćna mora. Vidim. Da li vidite? Da, vidim. 45 minuta ja zovem da bi dobio, ne vas, nego onoga što je prije gospodin vas bio. A gospodin Sever iz sindikata, da. Nisam uspio postaviti pitanje. Evo tu sam, pa možda vam ja mogu pomoći. Ne možete vi pomoći, mislim, vi ste čovjek politički, a on... Ja sam dobro pravnik po struci. Je... Ma dobro, to se priča o vjetru, jedna je politika, jedna je on. Samo sam ti postavio to pitanje što se čovjek jednostavno pomiruje sa situacijom, da je to kao za njega normalno što ljudi rade u tekstilu, u trgovini za 2000 kuna, a on je jedan sindikalni vođa. Za mene to nije normalno. Ja mislim, za nikoga u Hrvatskoj ne bi trebalo biti normalno. Pa normalno da ne može biti normalno. Sam radio na programu vezano i za promjene u radnom zakonodavstvu, za zaštitu radnika, za rješavanje svih radnih sporova koji na sudovima ne ima. Radni spor bi se trebao svaki riješiti u roku 6 mjeseci, a nažalost mi smo sad u situaciji da se radni sporovi rješavaju preko 5 godina, i to u onoj varijanti prvi stupanj, drugi stupanj. Znači puno je tih problema o kojima bi se trebali sindikati ozbiljno zabrinuti ako misle štititi radnike, i na koje vlada konačno mora dati odgovore, a ne svaki put kod usklađivanja zakonodavstva ili kod nekih drugih stvari samo podilaziti onome što je interes poslodavca. Treba biti, stvoriti uvjete poslodavcima za rad, što je naš gospodarski program kojem sam već govorio, što je napravio profesor dr. Marko Kolaković, dati im mogućnost da mogu razvijati proizvodnju, tako stimulativno pratiti da se stvaraju nova radna mjesta, što je moguće recimo 80.000 svake godine novih radnih mjesta otvoriti, ali onda uvesti pravila ponašanja da se poslodavci ponašaju korektno i moralno prema radnicima. To je moguće napraviti samo... Halo? Da. Halo? Halo? Čujemo se. Jesmo li u eteru? Jeste, u eteru ste. Oprostite, gospodine Pero Kovačeviću, vi ste direktan čovjek i ja sam čekivo direktni odgovor. Da. Nisam ja krivo razumio Ružu Tomašić, da sam krivo razumio, aha, krivo shvatio. Ja sam drugačije razmišljao. Ruža Tomašić je u predsjedništvu stranke, da, HSP-a. I potpredsjednica. I potpredsjednica, da, stranke HSP-a. Upoznat sam, sam bio jedno vrijeme čak i vijećnik sa gospođom Ružom Tomašić, mm-hmm, u županijskoj skupštini, u drugoj stranci koja isto bila oporbi koji ona, jer je na vlasti bila neka druga pozicija. Ja nisam razmišljao o temu kad sam rekao nešto protiv gospođe Ruže Tomašić, nego Ruža Tomašić je član Dubrovačkog HSP-a Neretvanske županije. Zašto Ruža Tomašić nije kao potpredsjednica stranke reagirala na to da se smjeniva i da se ukida ogranak, županijski ogranak Dubrovačkog HSP-a koji je jako solidno radio kroz skupštinu, županijsku skupštinu, ja bio vijećnik, sve, nije stala njenu riječ u obranu, nego jednostavno je rekla, ja se nisam ni svadila, pa se nemam što ni miriti sa gospodinom. Ne, ja koliko znam, Ruža Tomašić također nije bila na toj sjednici predsjedništva gdje je donošena, ja nisam bio, ali koliko me je Ruža rekla, ni ona nije bila na sjednici predsjedništva gdje je donošena odluka o raspuštanju Dubrovačke podružnice. Zato sam vam tako odgovorio. Halo? Da? Izvolite. To je Pero Kovačić. Ja sam, tu sam. Pero? Da. U eteru smo. Je, u eteru ste, da. Pero, mi smo prijatelji stare, vidjeli smo se prije. Dobro. Onda još nisi bio član HSP-a, jel? Da. Pa, ja sam ali znaš kako se dešavalo u Kutini
kad je Paraga rušen. 93. nisam bio, ja sam član HSP od 99. godine. Znači 93. ne znam, nisam bio u Kutini. Halo? Ševa? Halo? Ima ko pitanje? Meni ili... Ne. Izgleda da je blokada linija, da. Ako ću znat, odgovorit ću, ako ne, ne. Halo? Jesu tu. Tu ste, da. Ja, Pero. Da. Slušaj. Slušam. Ja sam od 65. godine u emigraciji. Da. Prošao sam sve hrvatske stranke koje su vodile borbu da se stvori ova država. E, slušaj. Da. Danas, kad ja gledam, vratam se iz Amerike, i kad ja gledam ovo što se dogodilo od 90. godine, kad je Hrvatska stranka prava trebala da preuzme Hrvatsku i da je vodi onim putem koji je zacrtale kosti hrvatskoga naroda. Ta stranka gdje je danas? Pero. Da. Pa gledajte, ta stranka je sad u situaciji ili napraviti preustroj i vratiti se u punom smislu te riječi na političku scenu, ili je dosta težak položaj i sudbina HSP-a ukoliko se to ne napravi. A to se mora napraviti u što bržem vremenu zbog toga što ovaj dio bipolarizacije kako je krenuo u Hrvatskoj, jedino tu bipolarizaciju i ovo sve što se događa može spriječiti Hrvatska stranka prava, a to je onome dijelu da se štite opći interesi, interesi svih građana u Hrvatskoj, baš u onome dijelu zašto smo krenuli u stvaranje samostalne i suverene Hrvatske države i da budemo svoji na svome i da znamo kako je na koji način voditi ovu državu i kako je na koji način ulaziti u razno razne asocijacije i da se događa ono što narod konačno hoće, da bolje živi i da bude svoj na svom. Alo? Da. Alo? Dobar večer. Dobar večer, čujemo se. Ovako, lijepi pozdrav vama, gospodine Kovačeviću. Hvala lijepa. I vama isto. Kao i cijeloj ekipi Noćne more. Dobro. I imam jedno pitanje, znam da mi niste kompetentni, da mi to možete riješiti, ali molim da mi bar nešto pomognete. Nastojeću. Ovako. Od jedne židovke sam naslijedio neku imovinu u Zagrebu. Da. Međutim, ovoga, u oporici stoji, ja ću vam to sve ukratko reći, u oporici stoji ovako. Sve kretno, nekretno. Knjižno, izvan knjižno. Da, i nacionalizirano. Međutim, ovoga ostavinska rasprava se sprovela tim da je gospođa sudac rekla da rasprava se ne može provoditi bez državnog pravobranitelja. Državni pravobranitelj je pozvan na ostavinsku raspravu. Gospodine, možete gospodinu Peri Kovačeviću napisati pismo pa mu sve obrazložiti, on će vam odgovoriti. Jer ovo je predugo, ne možemo toliko to pisa ispričati. Može, evo ja prihvaćam taj dio jer očito da se nešto nije prema zakonu o oduzimanju te u doba komunizma, kako se zove zakon, očito da se nije uspjelo to pravno prenijeti ni u roku koji je bio zakonski zatražiti povrat toga nacionaliziranog dijela, ovisi gdje to je, ima još raznih tu pravnih situacija, ali na ovaj način nek mi se obrati u Skupštinu grada Zagreba sa pismom, prema tome nastojat ću dati pravni savjet. Halo. Halo, dobro večer. Dobar večer. Za gospodina Kovačevića imam pitanje. Evo tu sam. Ovako, zanima me, dobro, čast
sa HSP-om, stanjem u HSP-u, već me zanima stanje u Zagrebu. Recimo, niko nikada na nikakvoj sjednici gradskog poglavarstva nije postavio pitanje gradskih fasada u onom smislu nadogradnje balkona, nekakvih prozora, vrata. To je ono, cijela ko ciganska čerga, užasno, užasno kako Zagreb izgleda. Evo, taj dio je jedan što spada u nadležnost za uređenje fasada, normalno samih vlasnika zgrada, a što se tiče ostalih dijelova, mnoge te stvari su rađene protivno zakonu, jer se trebalo ranije prema propisima tražiti određena dozvola građevinska i imati suglasnost svih stanara, ali nažalost to je svako izvodio kako je htio i onda se dogodilo to što nažalost je u Zagrebu. Halo? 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 Jel se čujemo? Halo? Čujemo. Ja vas molim samo da mi jedno pitanje, još mogu, ako je moguće odgovoriti. Kažite. U ovim političkim strankama ne bi ja želio ko šta, kuda, čega, koga. Da. Samo jedna stvar zanima, ako možete iskreno i pošteno katolički vjerski reći. Kažite. Ali smatram da ste taki čovjek. Da li samo isključivo interesi vladaju strankama ili načela? A ja mislim, i moje mišljenje osobno, da se tu prepliču neke stvari. Neko je radi načela, neko radi interesa. Tako je. I nekad pobjede interesi. Što ja smatram da je ovaj moment u HSP-u što je meni jako, jako žao. Pa to je jedina budućnost HSP-a, da se vrati svojim temeljnim načelima, da budemo konzervativna, suvremena, demokratska stranka koja ćemo štititi opće interese, interese svih građana u Hrvatskoj, i to principijelno i dosljedno, i ne praviti ni odstupati od tih stajališta, pa makar bili u oporbi, ali treba biti u oporbi konstruktivnoj, u oporbi koja će uvijek znati ta stajališta iznositi i od njih ne odstupati i držati se nauka oca domovine Ante Starčevića i davati ostalima primjer i ukazivati na sve pojave i te pojave tražiti zajedno sa narodom rješavanje problema. To je jedini način i to je ono što fali, a svakako se slažem s vama sa tom ocjenom da stranke postaju u Hrvatskoj na ovaj način, poglavito raznolazni lobi, to su interesne skupine, i zbog toga sad u Hrvatskoj je takva situacija da nema vam velike razlike između HDZ-a i SDP-a, bilo da je riječ o Europskoj uniji, bilo da je o tima krupnim stvarima, bilo da je riječ oko položaja radnika, i što nije dobro. Što nije dobro, i zato treba jak HSP. Halo? Da. Dobar večer. Dobar večer. Ja bih vas zamolio jednim pitanjem. Kad se jedan put bude spriječio taj rad na crno? Jer ovi manji obrtnici ne mogu opstati od takvih kandidata okolo. Tako je, to ste u pravu, zato što je to nelojalna konkurencija. To je onaj dio što sam se ja u Saboru par puta potezao i dao sam konkretne zakonske prijedloge, ali to nije saživjelo. Vi znate što znači, recimo 17 milijardi kuna godišnje država ostaje državni proračun zbog te sive ekonomije. Nažalost, nije to siva ekonomija, ova sitna što vi govorite. Puno je tu velikih problema vezano za ovaj dio šverca duhana, duhanskih proizvoda, šverca nafte, naftnih derivata i drugih oblika. Znači, moraju biti pravila jasna igre, inspekcije i druge službe moraju raditi, moraju sankcionirati i mora se uvesti reda. I to je onaj dio zašto ja smatram da nam treba moderna, demokratska, konzervna stranka, jer to je baš to glavni dio konzervatizma. Znači, nema države ako ne vlada pravo u toj državi, i da svi imaju isti položaj i postupanje, zakoni se moraju provoditi, a ne primjenjivati onaj zakon koji nekome odgovara, a ne primjenjati onaj ako ti ne odgovara. Halo? Da, čujemo se. Jel može ćete mi pustiti? Vi ste u eteru. Jesmo? Da. Dobro večer. Dobar večer. Gospodine Pero Kovačeviću. Da, tu sam. Slušam vas čitao večer, mislim sad kako ste u studiju, pa kako možete biti tako licemjerni?
Kažete. Govorite o vašoj principijelnosti i vas osobno i vaše stranke, što je totalno laž i nemoralnost što se tiče. A to se može dokazati kroz ove 4 godine što ste radili u Saboru. Pričali ste jedno, a dizali ste ruku za sve programe i za sve ono što je HDZ htio. Zašto? Zato što ste trgovali s njima, i to iza kulisa, kad uzmete sa Zecom, sa kriminalcem Glavašem i čudo takvi stvari, vi ste ovaj HDZ to trgovali. To ste vi svjesni i znate. Ja nisam ništa trgovao tako da oko toga dijela, ali može se slobodno pitati. Ja sam uvijek ono što sam mislio, to sam rekao, i meni je drago da sam uspio u Saboru svojim djelovanjem bezbroj zakona uputiti u drugo čitanje, spriječiti hitan postupak, da sam podnio ogroman broj amandmana i nastojao sam uvijek djelovati kao konstruktivna oporba. Što sam kritizirao, dao sam i oblik rješenja. Normalno da je bilo nekih situacija koje su kao takve, to se slažem, dovele do toga da je HSP doživio fijasko, jer očito da su birači procijenili da HSP nije principijelan i dosljedan, jer to je na koncu i rezultat ovih izbora. Prema tome, toga sam ja svjestan i zato kažem da se trebamo vratiti onome zbog čega smo i dospjeli, imali podršku birača u Hrvatskoj. Stvar je tu jednostavno jasna. Pero. Halo. Pero, dovečer. Dobar večer. Oprostite, mala linija kasne, pa onda ne možemo direktno razgovarati. Da. Evo, vrlo kratko, ostavimo sad stranke, ostavimo sve, pokušali ste nešto napraviti u Saboru, ali učinili ste onoliko koliko ste mogli učiniti. Da. Ali recite vi nama, ovdje se neki bune kad kažu mali, veliki ljudi, ali recite mi samo par stvari. Kako riješiti i ko će to riješiti, a i vi ste tu sa strane, recimo situaciju u pravosuđu. Da. Ko će riješiti situaciju u gospodarstvu, kada ovi koji su se u trgovini nakesali, niko ne šiša ko će proizvoditi, niko ne šiša na koji način će ovi ljudi ovdje nešto napraviti svoje iskonski koji bi mogli i u svijetu, u Europi prodati i tako dalje, kad se to namjerno ruši, kad znamo, a bili smo svjedoci toga da smo se bunili ne protiv stranih ulaganja i stranih banaka, nego da imamo i naše banke koje će dopratiti našu ekonomiju. Tako je. I mi se sad pravimo nekakvim tu ekonomistima, pravimo se ne znam šta, kad mi ne odlučujemo ništa. Banka odlučuje strana da li će mi dati kredit za ovo ili ono, a oni uređuju našu gospodarsku politiku i tako dalje. Ovo sve drugo su samo zafrkancije. To ste u pravu i zato sam večeras već jedan put javno i ponavljam drugi puta. Znači, pozivam ministra Polančeca, ako hoće riješiti pitanje u gospodarstvu, da uzme naš gospodarski program, program koji je radio profesor dr. Marko Kolaković, koji daje odgovore na mnoga ta pitanja o kojima vi govorite. Nemam vremena dugo objašnjavati taj program, ali je fenomenalan, koji omogućava baš ovaj dio subvencioniranja, da se ne uvozi ono što Hrvatska može sama proizvoditi, a to se odnosi na poljoprivredne druge stvari. A također ministricu Lovrin poziva da uzme program pravosuđa koji sam ja radio, koji daje odgovore na ova pitanja vezano za rješavanje neriješenih predmeta na sudovima, za suzbijanje korupcije i daje odgovor kako na koji način sankcionirati pljačku i grabež, zvano je u priči pretvorba, privatizacija, sukobe interesa, i tu je veliki broj u tome programu, on je pretvoren u zakonske, pretočne zakonske prijedloge. Prema tome, postoje mogućnost, ako se želi napraviti bolje u ova dva slučaja, kažem, evo vam konkretan primjer ova dva programa, znači nije predizborno vrijeme, odgovorno kažem da su ti programi provedivi koji mogu vratiti i riješiti situaciju i u pravosuđu s jedne strane i gospodarstvu s druge strane. Evo. Halo. Čujemo se. Čujemo. Kažite. Gospodin Pero Kovačević. Da, tu sam. Milute majku. Dobro je. Halo. Hvala meni. Da. Gospodine, pa nije gospodin Pero Kovačević kriv. A ja zovem 0066670. I niko se ne javlja? Ne. Evo sad se javlja. Je to taj broj? Je.
Nećete se ljuti što sam zvao. A zašto bi se ljutili? Dobro, hvala vam lijepo. E, laku noć. Halo? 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 Halo, da. Dobar večer. Dobar večer. Ja sam u eteru. Jeste? Bila sam uporna. I došli ste, kažete gospođo. Ja se ispričavam, zovem iz jednog mjesta, u stvari iz jednog grada, gdje ste vi, ne bi se moglo reći dobrodošli, zapravo još i više od toga. Da. Vi ste ovdje manje više domaćin. Da. Želim reći, svekoliko je hrvatskoj javnosti, da sam vas osobno upoznala, da sam mnogo puta pričala s vama, da sam bila na puno predizbornih skupova Hrvatske stranke Pavla, da ste vi doista jedan izuzetno rijedak političar kojemu bi se svako trebao pokloniti, a ne na ovakav način obraćati. Budući da ste se toliko zauzeli za sve što je vezano uz nas, obične male članove, oprostite, malo sam uzbuđena i tako to. Želim vam puno sreće, puno uspjeha i jednostavno držite se, budite ko što ste bili i do sada, jer jedino se u vas možemo pouzdati. Evo, ja sam član HSP-a od 92. godine i to je bilo moje jedino stranačko opredjeljenje i samo ustrajte na tom putu i ne dajte se nikome zbuniti, molim vas. Budite sigurni, uvijek ću biti, bit ću ja ko što sam bio i bit ću buduće tako. Hvala vam lijepa. Halo? Dobar večer. Dobar večer, gospođo. Evo, gospođo. Halo? Halo? Da, čujemo se, kažete. Jel čujem, gospodina? Da, ja sam. Ah, inače, jako ste simpatičan, divan čovjek. Hvala vam lijepa, gospođo. Ali vi ste znali u Saboru tako vrijeđati nacije. Nikad nisam vrijeđao nikoga. Da se toga možete postiditi. Nikad nikoga nisam vrijeđao. I možete se postiditi što vas je Đapić vodo za vrat, oko vrata sa špagom. Sa špagom, da. Gledajte, ja nikad u životu, ja sam odgojen kršćanski, nikad nikoga u životu nisam vrijeđao, niti imam namjeru vrijeđati. Ja ako sam govorio, uvijek govorim argumentirano, ako sam kritizirao, rekao sam zašto kritiziram i dao kako bi nešto trebalo napraviti. Tako da, dobro, prihvaćam uvijek kritiku i što je u redu, ali kažem da, nažalost, odnosno u tome se ne mogu naći što ste vi govorili da sam nekoga vrijeđao nacije, nikad nisam vrijeđao, imam prijatelja odnosno i poznanika i svih nacija, prema tome ne ponašam se u dijelu isključivosti, jer to je vrijeme prošlo. Da, halo? Da, dobar večer. Dobar večer. Evo mene opet. Da? 060, tako. Tako je, da. 6700. To je to. Evo, samo bi to za noćnu moru, ne mogu spavat, molim vas. Ako... Dobro. Evo. Dobro. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Jeste mu večeru? Jeste, gospodine. A ja bih prije svega pozdravio gospodina Peru Kovačevića, kao što je rekao gospodin Malnar. Tako je. Ja jedan voli studionika od Sabora. Braco, dobar večer. Dobar večer, Braco. Bog. Pa htio sam malo s tom razgovarati. Baš mi je žao što nisi izdali u Saboru. Pa i mene je žao što ti nisi. A to je volja naroda. Evo, najiskrenije, da. Da, to je volja naroda i tak neka da bude. Htio sam te cijenim kao klinac. A klinac je, mislim, po mome, gospodin Ante Čapić, koji je toliko se digao uz vas, normalno, ali kreću je napravio što je snimio film o sebi, što je doveo neke ljude kao što je Mate Granić, kao nekog savjetnika i tako dalje. Skrenuo je naglo iz desne strane, je skrenuo naglo u neki centar koji je, taj centar ga je progutao. A što se tiče tebe, ja sam opet kažem, ja tebe i Rožića i Tadića i gospođu Tomašić, ja mislim da je. Tomašić, da. Štujem i